Danas, umjesto da zajednički komentiramo jučerašnju dobru igru Rijeke i veliki otpor koja je pružila prvoj momčadi španjolske lige, u situaciji smo da se opraštamo od Rolanda, da se opraštamo od njegovog osmijeha, njegovog vedrog pozdrava, njegovog legendarnog leka. Rolando je bio vrstan novinar, sportski djelatnik, cijenjen među svojim kolegama i suradnicima, s puno strasti i ljubavi, pratio je sva sportska zbivanja u našem gradu. Upravo iz razloga je bio veliki profesionalac koji je sa zadnjim lakoćom osvajao srca brojnih čitatelja, a i gledatelja, i s njima svoju ljubav prema sportu i prenosio njima svoju